Jednostavno, trenutno sad ne znam što treba osim rada. Treba radi, treba građevni materijal i ovo, hrane, odjeće, obuće, to se dovi, mi smo dolje u domu. Mene su dva prijatelja rekli da bi dali kamp prikupica. No. Privatne, ne? Da, evo, nama je tu dovedeno. Reći brojku da je više od 800 vojnika Hrvatske kopnene vojske angažirano od onog trenutka kada je potres se dogodio u Petrinji, Glini, Sisku i okolnim mjestima. Vojska je pomagala na razne načine, od prvog trena stabilizacije prometnih cijelnih površina, uklanjanja građevinskog otpada, prevoza starih i nemoćnih, prevoženja pacijenata iz Petrinjske sisačke bolnice u Zagreb, razni transporti, ostalih snaga, gorske službe spašavanja, svih ostalih koji su bili potrebni u tom trenutku na terenu. Ono na čemu je naglasak posljednjih 24 sata je na teškoj mehanizaciji koju ste vidjeli ovdje, evo, u ovom trenutku, gdje rade na razmještaju raspoloživih kontejnera po adresama koje je definirao stožer civilne zaštite, i to će biti naša zadaća dok god se to bude bila potreba. Naime, svaki dan predvečer sastanak stožera civilne zaštite definira što su zadaće za sutradan i temeljem toga Hrvatska vojska i angažira broj vojnika koji treba biti. Ono što je bitno, smanjili smo broj vojnika u vojarni, jer u ovom trenutku tamo imamo nešto više od 200 vojnika na raspolaganju, ali isto tako po potrebi možemo angažirati i puno veći broj. Svi su iskorišteni tokom cijelog dana. Također, pružanje humanitarne pomoći, podrška Crvenom križu u distribuciji hrane i svih onih ostalih potrepština. Pored toga imamo, evo, večeras je bilo više od 380 ljudi civila smješteno u vojarni u Petrinji. Zrele pojavljaju. Ali da možemo se napušteno. Znači, 70 km.